Pa evo još pravila kad radiš na brodu. Nema držanja hrane u kabini i nema iznošenja hrane iz menze. Ako kupiš bocu alkohola izvana i želiš ju donijeti na brod, zaplijenit će ti ju do kraja putovanja. Odnosno, ako si posada i radiš na brodu 11 mjeseci, nećeš ju vidjeti do zadnjeg dana. Za dečke nema nošenja kratkih hlača po brodu u gostinskim prostorima, a za cure nema nošenja kratkih haljina. Sve mora biti ispod koljena. Nikako nema ulaženja u kabine gostiju na brodu. Ljudi dobivaju otkaz. Nema korištenja VPN-a na Wi-Fi-u i zbog tog dobivaju otkaz. Nema nošenja otvorenih cipela u prostorima za posadu. Pišite mi što još želite znat. Evo brodića. Ali ako si gost, naravno, nema pravila.